Novatima, šta ste prljaci, Amerike, Hrvatske isplanirali. Prvo desetljećima mučite civile, onda ćete ih otimat da svjedoče. A kako bi ih otimali da svjedoče da ih niste desetljećima mučili? I to hrvatski doktori, SOA i Amerika i vlada i vaši pomagači zle engleske i njemačke i Austrije. Ali sistem vam je vrlo jednostavan. Prvo ste desetljećima mučili civile, poslije ih pokušavate utimat kako bi zaradili. Već ste shvatili da su vaši američki savjetnici u Hrvatskoj ludi i vaši Londonđani i Njemci i Austrijanci. Možete shvaćati da ste napravili ko u Iraku, ono prvo desetljećima mučite civile i onda vodite na sud kako uprava NATO-a kriva. Ili ko u Afganistanu desetljećima mučite milijune ljudi i onda optužujete cijeli NATO za krivnju.